iz Katekizma Katoličke crkve broj 694. Voda. Simbolizam vode označuje djelovanje Duha Svetoga u krštenju. Poslije zaziva Duha Svetoga, voda postaje sakramentalni učinkovit znak novog rođenja. Kao što se trudnoća našega prvog rođenja zbiva u vodi, tako krsna voda stvarno označuje da je naše rađanje na božanski život dar Duha Svetoga. A kršteni u jednom duhu, mi smo jednim duhom i napojeni. Duh je, dakle, i osobno živa voda koja iz raspetog Krista provire kao iz vlastita vrela te u nama struji u život vječni. Voda je život. Odnosno, bez vode nema života ni biljkama, ni životinjama, ni ljudima. Bez kiše nema hrane, nema života. Posebno su toga svjesni ljudi koji žive u sušnim krajevima na rubu pustinje, kao što je Izrael. Biblija često povezuje vodu i Duha Božjega. Tako Bog najavljuje Izraelu preko proroka Izaije. Jer na žednu ću zemlju vodu izliti. Izlit ću duh svoj na tvoje potomstvo. Proroci kažu da se duh izlijeva ili razlijeva. Apostoli i evanđelisti spominju krštenje u duhu, preporođenje od vode i duha. Sam Isus nas poziva da pijemo živu vodu koja će izvirati iz njegove utrobe. Na poseban način apostol Ivan prikazuje duha kao vodu koja izvire iz probodenoga boka raspetoga Krista. On time izričito primjenjuje na Krista veliko Ezekijelovo viđenje o vodi koja izvire iz hrama i teče u mrtvo more i sve oživljuje. Krist na križu je novi i definitivni hram Božji. Duh Sveti je rijeka žive i bistre vode koja izvire iz jaganjčeva prijestolja i natapa zemlju i stablo života koje daje ljekovite plodove i lišće. Duh je voda koja izlazi iz Spasitelja i preobražava veliku pustinju grešnoga svijeta.